Ljudi moji, žena moje, pozdravi svima. Ja se zovem Emerson de Souza Cruz i predstavljam mjesto Obod koje je osvojio zadnja Konovizija. Ja sam zaposlen u sebe, radim kao DJ, radim svugdje gdje me zovu, promeni boca plin kod susjeda, radim kod žena, samo tamo ne prima plaća. I tako kosim travam, pila drvo i sve gdje plaća, ja sam tu. Ako treba što, zovi mene. A zašto sam ja na Konovizija? Dobra pitanja. Na Konovizija sam, gledaj, Konovizija, Konavle. Ja od kad sam došao u Hrvatsku, ja živim tu u Konavle, a Konovizija, kako je znamo, već je pomalo postala tradicija. Svi znaju da sam ja radio 9 godina na televiziji, vodio sam programa, bio sam gost u razne emisija i fali mi to. To mi je falio, ima nastup na Konoviziju, zato sam se prijavio, mislim Konovizija i tu mi je blizu. Moj najveći strah, tišina. Ja volim glazba, volim muzika, ne volim da je tišina. I moj najveći strah, tišina. Koja mi je najveća stvar u životu koja se požalim? To je što sam jako mlad sam se ozlijedio, koljeno nisam mogao više igrat i požalim što se to dogodilo i nisam mogao nastupati za Hajduka. Konavoka, a ja bih rekla moja mama, hrvatska mama, ja imam dvije mame, znači jedna u Brazilu, druga tu, mama Lucija Krilanović, to je moja Konavoka ko mi je pazio, ko da sam pravi sin od kad sam došao u Hrvatsku i voli, divim i neka živi 100 godina. O čemu su žene bolje od muškaraca? Rađe. Mislim, mi ne možemo roditi dijete, pa mislim da žena su bolje od muškaraca. Najromančnije što sam napravio za svoju ženu, davno, ja sam bio u Zagreb i zna da ona voli ruže i svijeće i vidio sam jedan prekrasna ruža u Zagrebu, ali baš lijepa, velika, crvena, oko podne. I kupio sam taj ružu i cijeli dan, nisam imao gdje ostaviti, cijeli dan ja kroz Zagreb hodam i nosim ruže na ruka. Avion Zagreb Dubrovnik, zadnji avion navečer, ja cijeli dan nosim ruža kroz Zagreb i ljudi na avion, neko ljudi se slika, neko su se smijeli, kaže svaka čast. I evo, to je ajmo reći, romantične stvari što sam napravio. Došao sam doma i predao sam ružu i znaš kako ide to poslije. Što možete očekivati od moj nastup na Konoviziji? To će biti spektakl. Ne preglasno, ne pretiho, ne puno veselo, ne puno tužno, a biti svašta. Čak oni ko ne čuje će vidjeti i oni ko ne vidi će čuti. Glasajte za mene. I kako idemo rečenica, Konovizija je postala tradicija, je postala običaj, pa bolje da propade selo nego običaj.